servirao, to sve. Dajem jedno dvije lice. Od polovke do... Dajem dvije lice. Kime? Koliko sam dužan? Šta dvije? Litre. Osim maraka, mislim, ja. Opačajci? Jesu, jesu. To zna cijenu. To je garant. Znači da. To je garant. Dajem jedno dvije lice. Sad sam ga opet. Trebalo bi da jest. Znaš ti gdje ima sviće, daj dvije marke. Gdje je tetke nam? Kasa. Dvije marke. Pa ne čačuva, nemoj ga čačuva, ne diraš ga. Onih zivu djede dojem sam najdraviš. Eto, ja sam cijel kože. Kože je dvije šlive. Kakve dvije šlive? Suve, jednu usta i jednu uzicu pa mijenim vas. To je, to je lije, e, sviđi joj. Znači što ne volim ovu dozi. Pa tako je. Kopi. Sa svojom pravom ženom ili sa ovom drugom? I ovo je to. Naše verande, vidiš kakve. Ništa nije ko što je bilo. Vidiš koliki je orah narastao. Na vamčinu prolaza tamo. Ideš lijevo na Varno brdo. I tamo možeš Volovo osjeći, a mi pravo idemo. Pa onda ponovo možeš desno za Lukavac osjeći, a pravo ide se tamo. Je. Preko kopa. Ima ako znaš gdje je kop, bio si valjda na kopu. Evo je čovjek sa što živi u kući. Mustafa je tu. Pozdrav, dobro. Da ti kažem, ovaj, teško je tašo što je ove godine razlukoše nas. Razlukoše je samo, jel ne? I prošla 10 godina ništa. Ne znam gdje su. A znaš li da međunarodna zajednica... A vezi, sam, nemoj ti ništa da igrati. Ovo je kuhinja. Ovdje je naša bila kuhinja prije, znaš. Kako se ti zoveš? Ljiljana. Pa samostalno, ja, ali to je dan koma. Pa i prijavljeno. Pa bilo je ovako slučno. Jest, ja, Boga. Eto. Dobro su padniku. Evo nas u tvojoj sobi, baba. Evo ona slika i sad stoji.
Onaj zid što je bio prije. Ovo je od Mirova soba bila. Ovdje je moj brat snaha bio u Lojsa. Nikad ne mogu reći Jovanja. Kaj bu malanč. Ja prije jedan mjesec dana dolazio, išao gore malo očistio, nisam znao gdje gdje je saranje, nego na kaseti sam vidio, znaš. Evo, tebi raskeće. Pa sam pozvao na kaseti, tačno iza Sida. Dani Šekić. Njene šiške. Kukar Leošek. Da, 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 napravi dva ona drvena donijeti. Jedanica. Ne bude se mogu. Sam da zavrba u plavo. Pa i moš godinu, znači moš krasno i moš. Moram napraviti. Napravi da ne sješu da eto. Ne sim kada dolazio čistio kamer. A ti stavamo ove polovci, jel? Ja, ovdje. Pa on je. Evo ti. Čitavonce. Vidiš ko nova. Evo, kao je došao muci, hoći kopije, pivo ću te. Nema hladnog. Ko dođe, ili ne dođe ovdje. Pim, pim, no. Mogu, ajmo sad. Hej, ajmo gore. Tebi mogu dati ono struhlim zubima koji ti. Ajmo gore da, kako? Aj, malo igra da snimim. Ne, čuvaj, Šejla, bo nam splanta rep. Pa gdje snima? Kio! Kio! A! Ti pio u kahu? Jesam, ne diraj! To mi je šokru! Ne diraj! Ne diraj, nemoj se nako znači nikako lupe sve! Pritistrek, pritisnuo se. A evo ti ovo sa Atmačićem. Uživo. Aha, što ne bi moglo. Staćiš kod džamije dole. Evo, ovo je nekad bila džamija. Evo ti rođak džamija.
Mama da bi ovu kasetu presnimavao pa da davo dalje gdje. Ko hoće da mu snimio nek pošalje pare. Trenutno se nalazim u Okonovićima, jedan od tvog omiljenog Jerana, sad kad ugonje